Za koga Rijeka trči u Zadru? Za one koji ne mogu. Drugi put službeno, inače svake godine podržavamo i trčkavali smo s djecom i ranije. Predivno, stvarno, svake godine sve ljepše i ljepše i onako sve brojnije i svi trčimo za isti cilj. Dolazim iz Zagreba, trčim drugi puta ovdje u Zadru i atmosfera je super. Evo, obožavam ovu utrku i super mi je ovdje biti. Super, sve je super, fajno organizirano, vreme je lijepo, tako da upam da bo lažje teći tu danas. Meni je ovaj puta prvi put na Wings for Life, trčim naravno kao i svi za sve one koji ne mogu trčati. Atmosfera u Zadru je zaista super, ja sam jučer došao, već se tada osjetilo malo ovaj naboj. Jutros kad smo išli preuzeti brojeve već se vidi da ima ovdje ozbiljnih trkača, ima rekreativaca, ima svih ljudi dobre volje koji će kao i svake godine se potruditi i poslati jednu lijepu humanitarnu poruku svima onima koji nažalost ne mogu trčati. Za koga trčite? Za svoj klub u Hvaru, Hvar Life. Prvi put ste ovdje? Prvi put. Kakva atmosfera? Fantastično, nezaboravna. Prvi put i ne posljednji. Kakva vam je atmosfera? Odlična je. Dolazim iz Ogulina, trčim za prijateljicu sa multiplom sklerozom i evo odlično je, prvi put sam tu i predobra atmosfera, baš ono super. Trčimo za moju sestru Mateu koja je bila stradala u prometnoj i evo više nije u komi, ali i dalje u kolicima, ne može pričati tako. Tako da nas 20-ak smo se skupili i idemo dati podršku njoj.